Mitrović oslobodio se Savića, spoljna i 1:0, kakav gol Aleksandra Mitrovića. 3:2, lopta za Jovetića, Jovetić, lijeva, 1:1! Gol Stevana Jovetića, fenomenalno lijevo. Lukić, opasno, Tadić i 2:1 Mitrović. Ipak gol u 74. minutu. Pala je naša odbrana kada se možda najmanje očekivalo. Sada jedan gol koji nas mnogo udaljava. Sada će se morati mijenjati prema naprijed. Sada još jedna lopta i Tadić. Nismo ne vidjeli kako i šta, ali Tadić 3:1. I Tadić vrlo moguće stavlja i tačku. Srbija je na korak od prvenstva Evrope poslije 24 godine.